većina starije populacije, ali i oni mlađi, prate vremensku prognozu HRT-a. Mlađi danas sve više koriste mobilne aplikacije, a popularna meta služba čini se neizbježnom. Teško je izbjeći. Ma možete, u današnje vrijeme može čovjek pobjeći od bilo čega, ali ono što me posebno veseli da je HRT meta aplikacija nakon svog početka 2016. godine, ove godine napokon doživjela jedno veliko osvježavanje. Imamo puno više informacija nego prije, imamo puno novih korisnika i nadam se da će se taj trend nastaviti. Naravno, ništa nije savršeno, pa tako ni trenutačno stanje aplikacije. 100 ljudi, 100 čudi, ima novih prigovora, zašto nemate ovo, zašto nemate ono, kako lokacija ovdje me ulovilo, ovdje nije, ali to je samo jedno u nizu aplikacija. Ono što me posebno veseli, na što sam ponosan, što je aplikacija jedinstvena po subjektivnim prognozama ljudi, meteorologa s iskustvom Državnog hidrometeorološkog zavoda i moje malenkosti, a nije kao gotovo sve druge aplikacije u svijetu jedan izračun jednog modela atmosfere. Izraditi aplikaciju nikad nije lako. S jedne strane stručnjaci u nekom području, a na drugoj strani su programeri. Komunikacija može biti i komplicirana. Pa, timski rad. Dakle, aplikacije, koliko god ljudi me zaustavljaju na cesti, kažu, a imate super, dobra ti je ta tvoja aplikacija ili vaša, rekao, da, ali to nije samo moja aplikacija, ovo je ekipa, tim koji radi iza te aplikacije i to prvo ekipa SHRT-a, zatim ekipa vanjskih institucija, nije to više samo Državni hidrometeorološki zavod, nego je tu i Ministarstvo zaštite okoliša i zelene tranzicije, tu je Nastavni zavod za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar i Pliva zdravlje, tu je Zvjezdanica Zagreb. Dakle, zajednički rad, komunikacija, kompromisi, jer znate, svako vuče na svoju stranu kako to već biva, uostalom ja sam, ovu aplikaciju ne shvaćam više kao što sam shvaćao ono prvu 2016. godine, zato što sam ono imao, ajmo reći, glavnu riječ i sve me se slušalo. Ovdje sam ja morao napraviti neke kompromise i čak mi je zbog nekih drago, jer više ljudi više zna. Naravno, još uvijek žalim što nije sve po mom, ne sve, nego velik dio po mome, ali mislim čak da sam ja staromodan, konzervativan i da treba slušati nove ljude koji su više u tehnologiji, u modernim aplikacijama od mene. I zbog toga ova aplikacija sad tako moderno izgleda. Da sam je ja kreirao, ne bi bilo ovako dobrog izgleda, dizajna i nekih drugih performansi kao što jest. Dakle, prvo je bio kompromis što ćemo promijeniti u aplikaciji. Napravila se analiza tržišta, uzela skupina korisnika i provela ispitivanje s čim ste vi zadovoljni u onoj staroj aplikaciji, s čim niste. I pokazalo se da sam ja tu ne u pravu, nego u krivu s mojim razmišljanjima, mojim fahidiotizmom vezano za meteorologiju, da ljudi traže nešto što ja ne smatram kvalitetnim. Primjerice, satna prognoza, prognoza vremena po satima, sada je u aplikaciji, a ja sam se dugo godina borio da ne bude u aplikaciji, ali ljudi to traže. Ljudi nisu svjesni koliko je zapravo prognoza, kompjuterska prognoza neuspješna, ma kako dobro vizualno izgledala i dala prognostičke izračune po minutama. To je privid, varka, obmana, pričin, ali ljudi to vole, pa smo im ponudili i taj oblik i sad se može u HRT Metu aplikaciji uspoređivati subjektivna prognoza čovjeka s iskustvom, koja nije tako detaljna, za 55 mjesta za današnji sutrašnji dan, za područja za sljedeća 3 dana, manje područja Hrvatska, i dodatno za kopneni i primorski dio Hrvatske za 6. i 7. dan prognoze. A ljudi traže 7. dan prognoze po mjestima, po satima što mogu dobiti na nekim drugim aplikacijama i pritom uopće ne vide koliko je to netočna informacija. Ovo što nudi HRT Meteo, to je smanjena vjerojatnost greške, za više dana unaprijed, jer ne dajemo po mjestima, nego po većim područjima. A vjerojatno su mnogi koji ovo gledaju svjesni i doživjeli u svom životu da na jednom dijelu ulice pada kiša, na drugom ulice ne pada kiša danas. A kamoli više dana unaprijed prognozirati, to je nemoguće. No dobro, dakle imamo sada i računalnu prognozu. Ono što imamo sada dostupnije nego prije, to je radarska slika oborine. Prije ona bila malo unutar izbornika, nedostupnije nego sada. Sada čim otvorite aplikaciju, odmah dolje desno imate radarska slika i ona je jako korisna kod planiranja recimo aktivnosti nekoliko sati unaprijed. Ne u prognozi, i to je recimo jedan od prigovora, zašto nemate prognostičku radarsku sliku kao druge aplikacije? Zato što ne želimo varati ljude. Dakle, dajemo
analizu zadnjih 12 sati, može se na temelju animacije oblaka čovjek sam zaključiti, aha, stignem s biciklom ili nešto obaviti si u roku sat vremena, oblaci mi još ne dolaze, i čak intenzitet oblaka od ono slaba kiša pa do crveno jaki pljuskovi koji mogu donijeti i tuču. Dakle, puštamo čovjeku si malo iskustva da sam zaključuje o budućnosti, a ne dajemo mu samo jedan izračun jednog modela atmosfere kao što daju druge aplikacije. Dodatna stvar koja me veseli, to je koncentracija peluda, alergena u zraku, suradnja dakle sa Nacionalnim zavodom za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar i Pliva zdravlje HR. To mi je bila želja od početka, godine su prošle, napokon sad to imamo. Pogotovo mi je drago, zadnjih godina imamo sve više po medijima rasprava oko kvalitete zraka, e pa imamo sad podatke iz državne mreže, Hrvatske državne mreže za kvalitetu zraka, imamo aktualne podatke mjerenja s niz lokacija, dakle nije tamo neka postaja neslužbena koje kakva, jer vi danas možete, sami znate, kupiti si meteorološku postaju, koju kako drugu postaju instalirati si na svoju lokaciju i misliti da je to prava istina. A istina je voda duboka i u prognozi i kod tih mjerenja, jer pitanje je baždarenosti uređaja, kvalitete mjerenja. Ovako, znamo da državne institucije koje moraju provoditi prema normama mjerenja, mjere i što se tiče meteorologije i što se tiče kvalitete zraka, i ti podaci nalaze se u HRT Meteo aplikaciji. Dakle, više institucija koje je HRT okupio na jedno mjesto i daje za javno dobro. Tehnologije su puno utjecale na sam posao meteorologa, nekad i danas. Nije uopće dosadno, i sad ste me podsjetili na dio odgovora koji nisam na dio pitanja koji nisam odgovorio u prošlom pitanju. Dakle, osim dogovora što ćemo imati u aplikaciji, tu je sad komunikacija i sa 404 agencijom, koji informatičarima i drugim stručnjacima, dizajnerima pogotovo, koji su osmislili ovu aplikaciju. Dakle, i tu su bili razgovori, pregovori, kompromisna rješenja. Recimo, sada u aplikaciji nije kao nekad. Imali ste samo jednu sliku, bijela podloga, crna slova i tako dalje. Sada vi na prvi čim otvorite aplikaciju, zahvaljujući ideji i izvedbi dizajnera i informatičara 404 agencije, imate, ako je vani vedro sunčano, imate svjetlu pozadinu, ako vani pada kiša, imate tamnu, sivu pozadinu, pada kiša, dodatno još noćni mod, također za vedro i oblačno vrijeme, odnosno kišovito. Dakle, i to je nova stvar koja jako osuvremenjuje aplikaciju, a došla je zahvaljujući dogovoru, ne mene, to nije moj prijedlog, nego je prijedlog ljudi koji prate aplikacije po svijetu. Što se tiče mog posla, da, izazovno jest. Kad sam počinjao prije 30 godina, upravo ove godine mi je 30. godišnjica staža, ljudi su bili zadovoljni ako su čuli prognozu sutra oblačnije, kišovitije, tendencije za sljedeća 4-5 dana, pa bit će toplije ili suše, hladnije. Danas ljudi traže što je moguće detaljniju prognozu po ulicama, čak ne više po mjestima, nego po svojim ulicama, gdje će kad padati kiša. Ne znajući, ne vjerujući meteorolozima koji kažu mi to ne znamo. U atmosferi je teorija kaosa na djelu. Znači ona priča leptir ovdje može stvoriti oluju na drugom kraju svijeta za 10 dana, karikirano rečeno. Dakle, mali poremećaj na početku mogu stvoriti velike poremećaje u algoritmima, prognostičkim izračunima, modelima više dana unaprijed. I zato smo mi neuspješni. Prognoze, kad gledate nekada, kad sam počinio 94. raditi, imali smo jedan izračun za cijelu Europu dnevno. I na temelju toga smo mi davali prognoze. I tada su se neki usudili reći, aha, peti dan poslije podne će biti kiša. A već sutra dan ujutro je drugi kolegice ili kolega radili, nemamo ništa od toga. Danas mi radimo prognoze na temelju ansambla. Ansambla prognoza. Znači, zamislite da imate ispred sebe ne jedan izračun jednog modela, nego stotinjak izračuna različitih modela atmosfere. I američkih, i njemačkih, i francuskih, i hrvatskih na kraju krajeva. Uspoređujemo i vidimo što je najvjerojatnije. I na temelju toga čujete onu famoznu rečenicu u prognozi, djelomice sunčano, spominjivo na oblaku, ponegdje uz mogućnost za malo kiše. Onda si mislite, moj tata kaže, pa to može svak. Da, ali ta se rečenica ne čuje svaki puta, nego uistinu kad na temelju više izračuna meteorolog ne može reći sutra će biti ili danas oblačno kišovito, nego vidi razvoj situacije može ići prema jednoj stvari i prema drugoj stvari. Dženovska ciklona se može stvoriti pod dno Alpa, a i ne mora se stvoriti pod dno Alpa za one koji znaju malo više. Dakle, današnja situacija s vremenskom prognozom, da,
puno smo pouzdaniji nego prije, kad se uspoređuju rezultati nekada i sada. Kad sam počeo raditi, recimo, prognoze za treći dan unaprijed, je kvalitetna kao danas prognoza za šesti, sedmi dan unaprijed. Ali ljudi traže stalno brže, više, jače. Dakle, ok, sedmi dan unaprijed, ti mi govoriš mogućnosti kiše, a ja hoću znati hoće li padati kiša ili ne. Hoće 0,1. A to u vremenskoj prognozi, općenito u meteorologiji, u geofizici, ne može. Neke stvari su možda izostavljene i čekaju novu verziju. Nije bilo namjerno izostavljeno, bilo je dijelova koji nisam uspio ispregovarati sa nekim institucijama. Neću otkriti kojim da se ne osjećaju povrijeđenim ili bilo što. Dakle, aplikacija živi. Od 2016. godine sa jednim rekordnim uzletom u prvih tjedan dana imala je 50.000 korisnika skidanja. Nakon toga je otišla nekih preko 200.000, 220 koliko sam zamijetio, 230 koliko je bilo u onom maksimumu. Pa nismo ništa radili, dodavali u njoj od 2018. pa je malo stagnirala, pala je na nekih 90.000 korisnika i dalje to pristojno za aplikaciju koja postoji već jako dugo i s obzirom na konkurenciju koja postoji u svijetu aplikacija. Sada ponovo je jedan uzlet od kad postoji, dakle od početka kolovoza mjeseca brojimo već više od 130.000 korisnika aktivnih, što je pristojna brojka novih skidanja. Tako da uz danju i promidžbu i još neka dotjerivanja aplikacije, naime, rekao sam već u uvodu da postoje još neki elementi na kojima se radi, hvatanje lokacije, dodavanje još nekih elemenata, recimo podaci za poljoprivrednike, u trenutačnoj verziji aplikacije postoje tek od 9.45 sati. Temperatura tla po dubinama. A dogovorili smo se sad po novijem da sljedeća verzija, koja će vjerojatno izaći tijekom kolovoza, možda rujna, ima podatak uvijek posljednji. Dakle, poljoprivrednik će danas ujutro, ako uz kavu planira ili doručak što će raditi, imati podatak, neće imati još od jučer, mjerenja nisu još ušla u sustav, ali imat će od prekjučer, neće biti tolika promjena u temperaturi tla, recimo, i moći će planirati svoje aktivnosti. Dodatno što još planiramo, to je usavršiti prognozu za nautičare i tu još postoje neke lokacijski problemi i to je to za sada. Nadam se da će korisnika biti dovoljno, da će biti zadovoljni i naravno da ekipa koja radi HRT Meteo aplikaciju će moći pružiti što je moguće više i sljedećim mjesecima, sljedećim doradama aplikacije korisnih stvari za korisnike. Nova, u smislu kompletno nova, mislim da neće doći sa skoro, jer ovo sad što imamo je, mislim, kako ono kažu, zadnji krik tehnike ili tako nekako. Dakle, vizualno djeluje jako dobro. Platforma, što još također sam dobio prigovor, zašto ne radi na starim mobitelima. Nažalost, informatičari su mi objasnili da je prekomplicirano raditi aplikaciju i za Androide 5, 6, 7, 8, 9 i za 12 i više ko što je ova. Dakle, neke korisnike smo nažalost izgubili, ali nadamo se da će se obnoviti mobitel Androide, da će se nekako unificirati i to tržište Androida i da neće biti stalno promjena koja onda traži promjene u aplikaciji.